Želim pohvaliti naše službe represivnog aparata koje su odradile posao uhićenja Vojislava Medića koji se sada nalazi u istražnom zatvoru, no to je trebalo i davno prije učiniti, kazao je saborski zastupnik Stipo Mlinarić. Poručio je da će za Medića reći što zna i da zna puno, jer ga je Medić ispitivao u logoru u Sremskoj Mitrovici kao i njegove prijatelje i suborce koji su bili s njim. Ovo je njegovo rukodjelo. Ovo je moja slika, a ne samo moja. Još jedno 60-ak branitelja su slikani sa brojem 30.6.1992. godine. Svi ti ljudi koji su slikani možete očekivati, kao što je sad došlo za 4 pilota optužnica, da će doći za ove ljude koji su branili svoj grad, svoju kuću, svoju državu, da će doći optužnice iz Srbije. I to zato što je potpukovnik Kosa Medić odradio to onako kako to njihove službe i rade. Nažalost, Hrvatska država nije odradila u ovih 30 godina i puno toga je propustila, istaknuo je Mlinarić. Podsjetio je kako je 7. studenog 1991. 7 MIG-ova JNA raketiralo Bizovac, selo koje nije bilo nikakav vojni cilj. Nikakvih nije bilo tamo postrojbi Hrvatske vojske. Bacili su bombe, poginuo je dječak od 11 godina, Dragan, da ne pogrešim prezime, Dragan Cvetković, dijete od 11 godina je poginulo, poginula su tri policajca prometne policije i poginulo je još troje civila, 20 ih je teško ranjeno. Tko je letio tim migovima, tko ih je poslao, tko im je dao naredbu i zašto ti ljudi nisu procesuirani? Mogao bih vam govoriti o tisuću takvih slučajeva. A što je Hrvatska država napravila i ovakva sluganska politika Andreja Plenkovića i prijašnjih vlada, upitao je Mlinarić. Dočekali smo da našim braniteljima dolaze tužbe iz Srbije, a da nažalost naša država i DORH nisu odradili svoj posao. Pitam se hoće li Plenković sada istražiti slučaj Bizovac i upitati državnu odvjetnicu zašto to nije procesuirano, kazao je. I bojim se i upozoravam šta će se dogoditi. Dogodit će se to da će ovi iz Europske unije nakon 2-3 godine na to prepucavanje optužnica reći aj povucite svi svoje i nikom ništa. Kao da se ništa nije dogodilo. A žrtve vape za pravdu. Što se pak tiče potpukovnika Kosa Medića, Mlinarić je kazao kako se nada da će biti osuđen, te kako živih svjedoka ima puno. Dodaje kako mu se Medić hvalio da je radio u MUP-u RH, da je pao u operaciji Labrador, da je pušten nakon 15 dana, te da je došao u logor kao ispitivač gdje je brojne ljude tukao i mučio. Mene nije on, osobno on me nije tukao, tukli su me čuvari koji su me vodili do njega i koji su me odvodili od njega, a nisu čuvari tukli na svoju ruku, znači na njegovu zapovjed je se tuklo i maltretiralo ljude. Meni je rekao, na mene je išao psihički, psihološki, nije išao sa batinama, valjda je procijenio da ću puno lakše podnijeti batine nego što ću podnijeti psihološki. Naglasio je da je lakše dobiti 7, 10 ili 20 godina Haga jer onda bar znate koliko ste u zatvoru, dok se logor ne može usporediti ni s čim jer ne znate hoće li vas batinama ubiti tada na ispitivanju, hoćete li dobiti 40 godina zatvora ili ćete dobiti smrtnu kaznu. Zato ovim putem pozivam i svoje prijatelje logoraše da se jave bez straha, da daju iskaze, da se taj monstrum osudi adekvatno i pošteno. Kad sam iznio u Saboru prošli tjedan i u jučerašnjem govoru ponovo ponovio da bi trebalo donijeti zakon o oduzimanju hrvatskog državljanstva, to sam mislio na ovakve primjere. Upozorio je naime da Medić prima hrvatsku mirovinu i da ga plaća hrvatski radnik koji radi za 4,5 do 5,5 tisuća kuna, te da to nije jedini takav slučaj. Zašto se ne bi promijenio Ustav i donio zakon da se onome tko radi protiv interesa Republike Hrvatske i ugrožava hrvatsku sigurnost, oduzme hrvatsko državljanstvo i da ne plaća hrvatska sirotinja ljude koji podrivaju ovu državu, koji rade protiv ove države i kojoj ne žele apsolutno ništa dobro, upitao je Mlinarić.